Nova tržišta za model YL, najjeftiniji Cybertruck poskupio i Tesla mijenja kočnice za model Y proizvedene 2025. i 2026. godine. Pozdrav svima i dobrodošli natrag na moj kanal. Novi broj vijesti i novosti. Ovaj tjedan je krenuo novi serijal što se tiče Lynk & Co 02. Vidjeli ste da je ovaj tjedan izašla recenzija, test dometa i potrošnje, a sljedeći tjedan izlazi test brzine punjenja, znači krivulja punjenja i test dometa i potrošnje običnog putovanja kad idemo Zagreb-Pula, Pula-Zagreb, tako da to će vam biti na kanalu sljedeći tjedan. A nakon toga dolazi novi sadržaj novih električnih automobila koje sam već isprobao i isprobavam, tako da biti će zaista puno toga. Ostanite uz ovaj kanal. Kanal koji je jedini takav specijaliziran isključivo za električna auta. Ako volite ovaj svijet o električnim autima, o e-mobilnosti, svakako budite ovdje jer će zaista biti još puno zanimljivih stvari. A sada krenimo odmah sa ovim novim brojem novosti. Krećemo sa model YL, kao što sam bio rekao, pričali smo o njemu, 6 mjesta, malo veći, duži model Y, auto koji je po meni apsolutno pogođen, ko želi imati više od 5 mjesta, znači za razliku od model sa 7 mjesta koji po meni nije uopće pogođen, ali je u ponudi u Hrvatskoj. Model Y sa 6 mjesta, znači YL, je homologiran za Europu u 12. mjesecu, ali još uvijek ga nema na konfiguratoru. Znamo da trenutno se prodaje samo u Kini, ali prije nekih 2-3 tjedna je homologiran za Australiju i Novi Zeland i Tesla najavljuje da uskoro kreće prodaja ovog modela za to tržište. Znači Australija i Novi Zeland dobivaju model YL, a isto tako ovaj tjedan za Koreju, znači Južna Koreja je dobila homologaciju za model YL, pa nema druge nego očekivati da će Koreja biti još jedna od zemalja koja će dobiti model YL. Znači Koreja, Kina koja već ima auto, Australija, Novi Zeland, Europa ima homologaciju, za sada Sjeverna Amerika nema niti homologaciju niti ništa, pa ćemo vidjeti što će slijediti u budućnosti, gdje će se auto prvo pojaviti. Vjerujem da će doći uskoro iz Europu, ali još uvijek nemamo neke službenih vijesti, pa ćemo vidjeti. Ali znamo da Tesla doslovce preko noći zna samo ubaciti nove modele ili izbaciti modele, pa nema nam druge nego čekati. Ja sam uvjeren da u Q2 ćemo dobiti model YL za europsko tržište. Tesla mijenja kočnice za model Y proizvedene 2025. i 2026. godište. Što to znači? Ako imate auto gdje prednji diskovi škripe kod kočenja u uvjetima vlage, kiše, onda svakako pogledajte ovu vijest jer bi mogla za vas biti itekako zanimljiva. Tesla je i službeno priopćenje poslala svima. Znači, ako vaš auto ima manje od 50.000 km, proizveden je 2025. ili 2026. godine, model Y, ponavljam, dual motor. Ako zvižde prednje kočnice u uvjetima, kao što sam rekao, mokroga, vlage, hladnoće, onda se svakako javite u Tesli, otvorite vaš servis, otvorite tiket i onda iz same Tesle će vam se javiti što dalje. Ako ste u onim brojevima koji imaju taj problem, javit će vam se i besplatno će vam zamijeniti prednje kočnice, diskove, što već sve treba da se zamijeni. Znači, uvjeti su 2025. 2026. model Y, dual motor, long range, da ima manje od 50.000 km. Ako imate te uvjete, javite se i ako vaš broj šasije u tom nekom spisku, dobit ćete nove kočnice, tako da svakako se javite, vidite ako imate taj problem da vam se riješi dok god se to može i dok god je to potpuno besplatno za vas. Autopilot. Znamo
to ime je oduvijek dosta kontroverzije donijelo, jer autopilot bi trebalo značiti da auto samostalno vozi, a samo riječ autopilot kod Tesla ne znači puno. Znamo da, eto, ja imam autopilot, a daleko je to da auto vozi samostalno. Bilo je i nekih tužbi i nedavno je Tesla izgubila jednu tužbu baš zbog tog imena autopilot, a sada dolazi novo ažuriranje 2026.2.9 za sada samo za sjevernoameričko tržište, ali vjerujem da će uskoro doći i za ostala tržišta. I na tom ažuriranju se potpuno briše riječ autopilot, pa ajmo vidjeti što će donijeti to ažuriranje i koje promjene će donijeti što se tiče samih naziva. Znači, samo ime autopilot u tom novom ažuriranju u meniju samog automobila mijenja ime u self-driving, a navigate on autopilot sada se mijenja sa navigate on autosteer. Vidimo male promjene, ne velike, ali dvije male promjene koje izbacuju ime autopilot iz naših menija samih automobila. Promjena koja, kažem, nešto posebno ne donosi osim same te promjene imena, ali eto, zanimljivo to spomenuti, zanimljivo vidjeti da ipak s godinama ime autopilot se potpuno pogubilo u samom Tesla svijetu. Cybertruck, moj voljeni Cybertruck koji je ostao u New Jerseyu, kojeg sam ostavio, ali ne pričamo o tom modelu, nego pričamo o modelu ovom standard koji sam bio prošli tjedan malo objasnio situaciju i sa cijenom od $59.990 je napravio pravo čudo. Tako da, na primjer, ako sada naručite taj model, čekati ćete ga preko godinu dana, što je u Tesla svijetu zaista nešto nevjerovatno i nikad se tako nešto nije dogodilo. Bio sam tada najavio prošli tjedan da je Elon najavio da će ta cijena biti jako kratkotrajna, da će to samo biti 10 dana i tada sam rekao da očekujem povećanje cijene između $5 i $10.000 i što se desilo 1.3. naravno poskupljenje od $10.000. Znači sada imamo line-up sa početnim standard model $69.990, imamo običan long range model sa $79.990 i Cyber Beast sa $99.990. Kažem, i $10.000 nije malo jer auto ima isti pogon, ima istu bateriju, neke stvari naravno ima manje, ali dalje nije zanemariva brojka. Ali treba uzeti ovdje i druge stvari sada u obzir. Sada Tesla ima popunjenje proizvodne trake što se tiče Cybertrucka. Netko ko možda i želi naručiti jeftiniji model koji je htio, ipak će sada naručiti skuplji jer $10.000 nije tako velika razlika, a i sami rokovi isporuke su sami puno manji, a dugoročno ovolika brojka proizvedenih Cybertrucka može donijeti i do smanjenja cijene svih modela, pa tako i ovi skuplji modeli možda sutra pojeftine. Ponavljam još jednom, mislim da je zaista Tesla pogodila sa tim uvođenjem tog jeftinijeg modela, sa tom akcijom gdje su stvarno napravili boom i gdje napokon možda Cybertruck dosegne možda ne one brojke koje su bile najavljene od početka, ali ipak neke malo veće brojke i da zauzme jedan veći dio kolača samog tržišta. Eto, vidjet ćemo, ali za sada definitivno barem godinu dana čekate ako naručite najjeftiniji Cybertruck. Sada jedne od vijesti koje sam mogao i prošli tjedan spomenuti, ali eto nisam stigao, a bilo je i dosta vijesti pa sam ostavio za ovaj tjedan. Jedan kratki intervju Elon Muska na stranici Tesla Manufacturing, znači interni intervju koji je odradio Andre Turing koji je i voditelj Giga Berlina. Kažem, znači unutarnji intervju i samo da izvučem nešto najkraće, kažem, intervju je trajao 25 minuta, ne dugo i tako da, eto, da izvučem ono najbitnije. Naravno, jedno od prvih pitanja bilo je FSD Nizozemska koji je, kao što znamo, trebao krenuti negdje 22. Sad smo 3. mjesec, još uvijek nije. I Elon je odgovorio sasvim iskreno i rekao ono što ja znam, ono što su meni rekli, ono što su meni prenijeli da bi 23. trebalo doći odobrenje i tada krenuti sa FSD-om. Isto tako za Cybercup je rekao da je krenula mala proizvodnja,
automobila Cybercupa da od 4. mjeseca kreće prava proizvodnja, a do kraja godine očekuje stvarno veliko povećanje i da tada imamo stvarno velike brojke što se tiče proizvodnje samog Cybercupa. I isto tako je rekao da očekuje da će Cybercup i Optimus se jednog dana proizvoditi i u Berlinu, tako da i Berlin bi trebao proizvoditi Cybercup. Dodatno, bilo je pitanje i o baterijama 4680 i o Semi, znači Tesla kamionu za Europu. Elon kaže za Semi da očekuje da će prodaja krenuti 2027. godine. Ja to iskreno sumnjam, mislim da je 2028. puno realnija. I još jednom je spomenuo i potvrdio da proizvodnja baterija 4680 kreće i u Berlinu. Nešto isto što sam vam već bio spomenuo i što sam bio najavio kao gotova stvar. Tako da, eto, možete pogledati taj intervju, imate ga na Tesla stranicama, 25 minuta, ništa strašno, ništa napeto, ništa teško za pogledati i poslušati. Ako vas zanima, svakako preporuka da i to poslušate. Novo tržište Tesla eksperimentiranja FSD-a prvi put van Europe, a govorimo o Abu Dhabiju. Možda nije trenutak baš za krenuti sa Abu Dhabijem, znamo situaciju na Bliskom istoku, ali eto, vjerojatno i sama Tesla nije znala. Znamo da Elon i Trump nisu baš više u dobrim odnosima, ali ono što sigurno mogu reći da sigurno će u Abu Dhabiju prije doći pravi, konkretan, završan FSD na cestama nego što će doći u Europi. Ali eto, šala mala, ali nedaleko od istine. Isto tako čitao sam kako se najavilo da će FSD doći 9. mjesec, 10. mjesec, 11. mjesec. Ljudi, vjerujte mi da sam Elon nema pojma kad će FSD doći u Europi. Evo, rekao vam je i u ovom intervjuu za Nizozemsku da je on čuo da bi trebalo, da će valjda biti, eto, niti za to ne znam, nešto što je već navodno dogovoreno, a kamoli za FSD u čitavoj Europi gdje i dalje u neće mora ne jedan nego više sastanka, više odobravanja da bi sam FSD došao u Europi. Tako da stvarno strpite se, evo ja vam prenosim šta god dolazi novoga. Ne zna stvarno nitko u Europi to ne zna kad će biti, tako da sve informacije su samo nagađanja i bacanje nekih cifri koji su daleko od istinitih. Nema nam druge nego čekati. I evo ljudi, došli smo do kraja i ovih vijesti, novosti. Samo odmah da kažem da sam bio najavio možda za ovaj tjedan da će biti jedan live. Na kraju iskreno nije mi se dalo, imao sam dosta tih obaveza. A i htio bih probati još, imam 2 tjedna da isprobam 2 jako zanimljiva kineska auta, pa onda da napravim live pa da malo pričam o svim tim kineskim autima koji ću isprobati. Da se vratim na FSD što sam probao u Americi, na Cybertruck koji sam isprobao, na Xiaomi koji sam isprobao, pa da se malo skupa svi to popričamo o tome i da me pitate što god hoćete. Tako da ću vam javiti kad će biti taj live. A do tada nema mi druge nego vam zahvaliti što ste uvijek uz ovaj kanal, što gledate i ovaj video do kraja. A do novih takvih videa ja vas pozdravljam. Pozdrav, bog svima!